Zovem se Aurora Necko. Volontiram u udruzi Centar za kulturu dijaloga na projektu Moje mjesto pod suncem. Znači, desila se situacija da nam u udrugu ulazi na ljeto jedna djevojka i u razgovoru s njom saznamo da je baš taj dan njezin 18. rođendan. I šta je jedna djevojka odlučila? Odlučila je svoje vrijeme pokloniti drugima, onima za koje ona smatrala potrebitima i uložila je ekstremnu energiju, vrijeme i angažman da nekome jednu godinu školsku olakša i da uloži u drugo dijete. Mislim da djeci iz udruge puno znači zapravo svi mi volonteri i nekako mislim da kad dođemo naša volja za radom i osmijeh i zapravo to što prvo popričamo s njima, mislim da im to puno znači da se bolje osjećaju i da zapravo na neki način uživaju onda čak i u učenju kako i u svom djetinjstvu. Skupa se igramo i ne znam, meni je sve skupa bilo odlično iskustvo u udruzi. Njezin emotivan pristup cijeloj priči Mojeg mjesta pod suncem je pokazalo da je ona izrazito angažirana i u nekim situacijama koje uopće nisu očekivane. To je na primjer kad je selila u drugi grad radi studija, ona je se nekako osjećala pozvano da skupi nekakav paketić poklona i donese i pokloni toj svojoj djeci s kojom je radila cijelu godinu. Volontiram zato što mislim da je to dobra ljudska osobina i da bi si svi međusobno trebali pomagati. A isto tako, ako mogu, zašto ne bi?